Dakle, ako želite svoju ljubavnicu, svog stranačkog druga, prijatelja negdje riješiti, smjesti kvalitetno, adekvatno ga platiti, to znači desetke tisuće kuna, ćete ga lijepo staviti u Hrvatsku gospodarsku komoru. Kad smo pitali Luku Burilovića kolika mu je plaća, pitalo ga je 1000 naših članova, odgovor nismo dobili. Pa kakva je to javna institucija, tobože je, kako kaže naš premijer, koja nije u stanju odgovoriti niti na jedno jednostavno pitanje njihovih članova, oni koji pune njihov proračun. Da, 250 milijuna kuna, gospodo, koje vi dobivate, od toga pola praktički ide na plaće, trećina ide na vaše privatne zafrkancije, a nešto malo na sajmove, nije razlog zašto bismo mi to plaćali. S jedne strane, s druge strane, nama poduzetnicima je sloboda iznad svega, doista. Kao što je Hrvatska iznad svega, tako i sloboda iznad svega. Dajte, dozvolite da se mi udružujemo onako kako mi želimo, pa ćemo mi plaćati onoliku članarinu koliko mi želimo. To praktički znači da HGK ne treba postojati. Ne, to znači da HGK može doći na nekakvo, recimo, tržište, udruga, komora, kao i svi ostali, pa onaj ko želi biti član, neko izvoli plaćati onoliku članarinu kolika mora biti. Ali ako ja ne želim biti član HGK, kao što sad želi u ovom momentu po zadnjim istraživanjima preko 97% članica, prisilnih članica HGK, pa za to premijer ne vidi. Koga brani? Luku Burilovića, poznato kao BLB.